stani mi bar s desne da ne ispadem neki pred kamerama. Dobro, a da stanem s desna tebi ili mislim njima s desna? Što pričaš? Pa da budem tebi s desna ili njima s desna, razumiješ šta te pričaš? Dragi građani Republike Hrvatske, predstava, tvrda kohabitacija, predstava, dakle, predstava. Lako ćemo, zato imamo ovdje za razriješiti nekoliko stvari. Dakle, ovaj ide ovdje uokolo i naziva me filmskim glumcem. Mislim, evo, šta će biti kad mene neko kasta za sapunicu? Tko će biti odgovoran? Pa sigurno ne ovaj ovdje redateljčić. Hvala, mogu. Evo ga, ova naša predstava je u dramskom smislu sasvim normalno disala do pojave ovog ovdje. Ali to je ono što ste htjeli. Show! Unfaja, unfet, jel' tako? I to ste dobili. Tulum je u kući, međutim, kuća je od svih nas. Jel' tako? Pa, sa ovim tu sumnjam da ćemo ići na bilo kakav europski festival. Eventualno do Svete Nedelje. A sa mojom redateljskom vizijom možemo ići ja samo... Ja bih vas molio, mislim... Evo ga, jel' vidiš to? Mislim, normalno, mati se tamo. Dakle, ovako, predstava je u umjetničkom smislu možda normalno disala sve dok se nije pojavio ovaj bronhitis od redatelja. I taj autorski tim i kašlje, a on nikako da sam sebe zalije sirupom. A kad smo kod Tuluma, ja dok sam tulumario po Lapu i Kulušiću, ovaj ovdje naspavani Štreberko je printao papire i sam učio replike pometa trpeze koji se ulizuje u gutu dešaku i to na pamet. Ljudi, pa ja sam to mogu raditi onako na 10 pivi direktno iz izlaska, inače bi mi bila sramota tako nešto raditi. Znači, ja sam improvizirao. Hvala Bogu da je neko imao pokriva to njegovo mladenačko ludilo. Kad kažem neko, mislim prvenstveno na sebe i kolege iz Hrvatske dramske zajednice. Pa ti zapravo, tebe je svaka kritika nakon predstave pokopala, jel' tako? Vidite, on sebe voli nazivati velikim glumcem, velikim umjetnikom. Međutim, to je jedan običan alkoholičar koji spava mrtav pijan na pločniku i nije u stanju doći ni na vrijeme na probu. Ja bi ovdje prekinuo, ja ću ovdje sada stati. Meni je sad upravo sinula ideja koju ću vama svima izreći. Dakle, u ime SDP-a, odnosno samostalnih dramskih performera, ja se kandidiram za novog redatelja predstave jer očito ovaj isti nije kadar napraviti iole suvislu dramsku situaciju. Hvala. Evo ga, svi ste vidjeli. Pa on ne zna ili hoće biti glumac u ovoj predstavi ili hoće biti redatelj u ovoj predstavi. Mislim, s tim sigurno nećemo daleko. Ono što vam ja želim reći. Predstava ide u pravom smjeru, zove se Tvrda kohabitacija, moći ćete svi premijerno pogledati 8.